pozdrav svima, moje ime je Tomo HD i dobrodošli u ovaj video. Danas nastavljamo naš serijal Put do vrha sa Totijem. U prošloj epizodi smo dodali dva nova igrača, to je naravno Koulibaly, kojeg vidite trenutno na ekranu, i Jeremy Menez, kojeg ćemo igrati na poziciji napadača. Ekipa ne izgleda tako loše, imamo 3 silvera i 3 gold igrače, svi su ostali naravno brončani, ali zaista sviđa mi se ekipa, nije toliko loša, nije, mislim, može se igrati s njom. Ali uglavnom, prije što počnemo s ovim videom, htio bih vam reći, ako želite kupiti jeftine PC igre, posjetite instantgaming.com, ostavit ću vam link u dolje u deskripciji, jako su jeftini i brzi su sa dostavom. Ali kad sam sad to rekao, idemo nastaviti s ovim videom. Kao i u svakoj epizodi odigrat ćemo samo jednu utakmicu, ali uglavnom idem pronaći moga prvog protivnika. Vratim se čim ga pronađem. I evo me nazad, pronašao sam mojeg protivnika, sad ćemo vidjeti njegovu ekipu, 89 chemistry, 78 rating. Dobro, ne mogu reći sada nešto dobra ekipa, ima neke pojedinice koji su dobri, poput Dela, Mirande, Diego Alvesa kod njegov golmana, Koke koji je dobar. Sad ne znam zašto ima Sergi Roberta na CDM poziciji, ali jednostavno nije me briga, pokušat ću nešto napraviti. Totti! Ovo nije bilo baš očekivano. Ok, Totti 1-0, 21 minuta, to je 2 upgrade-a ako ovako ostane. Ali nadam se da neće ostati ovako i da ćemo zabiti još više golova. Idemo dalje. Menez, Totti je to. Drugi gol Tottija. Ja sam mislio da je to Menez. Nekako mi se činilo da je to bio Menez zato što je bio na toj poziciji, ali to je ipak bio Totti. 2-0 i 2 gola Tottija, to je 4 upgrade-a ako ovako ostane. To je zaista fantastičan start. Totti ovoliko nije gola zabio u cijelom ovom serijalu. Mislim, u jednoj utakmici. Ok, polovreme, vodimo 2-0, moglo je biti više golova kako mi se čini, ali jednostavno nisam mogao završiti kako treba. Ali uglavnom imamo 2 gola Tottija, što je zaista super, to je 4 upgrade za sada, možda će biti više, budemo vidjeli sve na kraju, a možda će biti manje. Sve ćemo vidjeti kako će završiti. Ne, ovo je bila čista krivica. To sam ja kriv, naravno, jednostavno, ne znam. Ja ne znam šta smo isto priradili tamo. Ovo sam možda mogao zaustati, ali iskreno i nije važno sad toliko. Jer ovo nam je samo jedan upgrade oduzelo, a još uvijek imamo 3. Ok. Ovo mačma svet. To! Palacio! 3-1, vratili smo se nazad na 4 upgrade-a. Ovo je bila dobra akcija, samo što mogu sam završiti sa Menezom, ali stisnuo sam krivu tipku. Išao sam na ovaj fancy udarac, ali sve jedno dobro završilo. 4 upgrade-a, nije loše. Ok, slobodnjak. Idemo, da li ću moći nešto napraviti iz slobodnjaka? Mislim da neću moći zato što je, ne znam, malo mi je teško izvoditi sa Totten, da vidimo ko još može dobro izvoditi. Aj, prvo ćemo mi sa Palacijom, možda nešto može. Palacio! Iso Miki. Ovo nisam očekivao da Palacio može napraviti. Ok. Ovo je bila odlična odluka da promijenim izvođača. Ovo je možda čak jedan od mojih boljih slovanjaka. Sa 30 metara mislim da je bilo. Zaista lijep gol Totti. Totti! To! Ok, ozbiljna golijada. 5-1. Zaista, mene se našao na pravom mjestu u pravo vrijeme i uspije sa glavom zabiti gol. Ovo mogu biti gol od Totti, ali samo je da je sa lijevom nogom, a ne desnom. Ali svejedno opet lijep gol. Ne! Ne! Jau, koja pogreška! U 90. minuti napravio sam ovakvu pogrešku. Dobro, ajde, opet ne znači nam puno. A dobro, ajde, nema veze. Ma Palacio je ovdje koji će vratiti taj gol. Ja ne vjerujem. Sam je uspio preći cijelu obranu, cijelu vezu, cijeli napad. Cijelu ekipu je uspio sam preći i završiti tako elegantno. Znači pogledajte ovo. Nema šta. Definitivno najbolji non-rare gold igrač koji sam ikada probao. Mislim da čak nekih 600 konica malo više od Discard cijeni zato što za kog igrača morate malo više platiti. Ali opet svako si ga može priuštiti. Pa ako nemate nekog dobrog napadača iz serije A, definitivno si uzmete Palacia. Ima sve, ima shooting, dribbling, pace, ima donekad dobar, 85 mislim da mu je. Zaista fantastičan igrač. Onako pogrešku, pa... Nećeš mi to na... E to, evo ga. Završili smo tu našu utakmicu, pobjedili smo 6-2, bilo je zaista lijepih golova, sad ćemo otići tamo vidjeti koliko imamo upgrade-a, nisam sad siguran jer prestao sam brojati nakon 4 upgrade-a što smo imali, ali sad ćemo sve provjeriti. Da vidimo, golovi, znači hat-trick Palacia, to je 3 upgrade-a, gol Meneza, to je 4. Još 2 gola Tottija, to je znači 6, a gleda minus 2 gola, to imamo, znači vratili smo se opet na 6. Da, to je to. Ne, krivo sam rekao, ispričavam se. 3 gola za, to je 3 upgrade za 3 gola Palacia, 1 upgrade za gol Meneza i 4 upgrade za 2 gola Tottija, jer se Tottijevi golovi računaju po 2 upgrade-a. Znači sad sve ukupno imamo 8 upgrade-a minus 2 gola što smo primili, to je 6, imamo još i asistenciju Tottija, to je znači 7. Znači sve ukupno 7 upgrade-a. To je zaista veliki broj, da idemo šta ćemo napraviti sa time. Moram malo razmisliti šta ću, koga ću staviti, pa vratim se čim odlučim. I evo me nazad, kao što vidite, već sam stavio naše upgrade. Odlučio sam se potrošiti 2 upgrade-a i zamijeniti Meneza sa Inform Tevezom. Ovo je ujedno i naš prvi Inform u ovom serijalu, naravno nećemo računati Tottija jer on je tu od početka, ali naš prvi Inform, znači to je nešto, mislim, to je velika stvar ipak. I onda poslije Teveza odlučio sam se iskoristiti samo jedan upgrade na Antoninija i zamijeniti ga sa Bumbom. Znači, igra lik znači, u Palermu, ima 74 pace, 72 defending i 81 physical. Izgleda jednostavno odlično za silver igrača. I onda na kraju odlučio se potrošiti 4 upgrade-a i staviti Juan Jesusa umjesto Kranjčara, da. Umjesto Kranjčara i eto, sad imamo odličnu brzu obranu. Samo ćemo zamijeniti Juan Jesusa i Bambu. Znači, stoperi nam imamo 78 pace, 74 pace i 75 pace. Svi imaju solidan defending, naravno Koulibaly baš i nema nešto dobar, 69, ali zato ima odličan physical. Bamba za silver ima odlično i Juan Jesus 80 defending i 81 physical, zaista predobro. To je svih scena upgrade-a što sam imao, naravno izvojed utakmice, i to bi bilo to. Nadam se da mi će se svidjeti ovaj video, ako bude kliknite na button, komentirajte dolje kojeg bi vi igrača htjeli vidjeti u ovome serijalu i ne znam, subscribe-ajte se za još ovakvih video. Pozdrav do sljedećega!